Rezultati ankete britanskog specijaliziranog magazina What Car opet donose dobre vijesti za marku Suzuki. U anketi o pouzdanosti automobila, i to u kategorijama novih automobila, onih do 5 godina starosti, kao i automobila starijih od 5 godina, sudjelovalo je preko 18.000 čitatelja. Istraživanjem je obuhvaćena 31 marka automobila, a u ukupnom poretku Suzuki je zauzeo treće mjesto s rezultatom od 97,3%. Kada je u pitanju iskustvo vlasnika automobila starijih od 5 godina, Suzuki je na drugom mjestu s ocjenom od 92%. Model Celerio pobjednik je u kategoriju malih gradskih automobila kojeg su vlasnici ocijenili s visokih 98,9%, čime prednjači u svojoj klasi. Ni Vitara ne zaostaje. U sektoru malenih SUV-ova s ocjenom 97,6, što je znatno više u odnosu na prosječni sektorski rezultat. Dugoročna pouzdanost važna je za kupce rabljenih automobila, ali i za sve one koji svoj automobil žele voziti duže vrijeme. Ovom anketom pokazalo se kako je Suzuki jedna od marki čiji automobili ostaju pouzdani tijekom godina.